lepszych od Tebe ludzkie oczy nie widoszy, a bolej by nikada majke nie rodiszy. Rodzien si czyst od svakog nedostatka, kao da si rodzien onako, kako sam željaši. Ruka Mustafina poput je nježnih latica ruže, što mirisni trag ostavljaju gdje god da dotaknu. A dobročinstvo njeno obuhvata sva stvorenja. Mjesec, mjesec, lijep je naš predvodnik Muhammed. Lijep je, lijep je naš predvodnik Muhammed. On sjene ne imaše, već sama svjetlost biješe. Svjetlost kojom je blistavost sunca i puna mjeseca nadvisio.